Prvo je bilo povišenih tonova. Emina Višnjić zamjerila je predsjedniku odbora za kulturu Zvonimiru Peraniću da je optužuje za muljaže. Po meni je sporno ići s tim u novine, a prije nego što se pitaju pitanje, insinuirati da se ovdje nešto mulja. Ja vas molim drugi put kad mislite da ja nešto muljam, kradem, lažem, što već mislite iza toga, da me prijavite nadležnim tijelima, a ne novinarima. Peranić tvrdi da je rekao da se stječe možebitni dojam muljaže. A da će dodatnim pitanjima zapravo doći do odgovora koje me zanimaju. Isto tako ne znam na osnovu čega ste zaključili da sam ja osobno dojavljivao novinarima nešto. Gradonačelnik smatra da ovoj točki nije mjesto na sjednici odbora za kulturu. Ne znam po kojoj osnovi poslovnika o radu gradskog vijeća se ova točka našla na sjednici odbora za kulturu. Na kraju svi su se složili da je dobro, jasno i transparentno govoriti o poslovanju tvrtke Rijeka 2020. Možete pitati stvarno što god želite i na svako pitanje ćete dobiti odgovor. Odgovor je dala Emina Višnjić, koja je pojasnila kako Državna komisija za kontrolu javne nabave, DKOM, nije prihvatila žalbu tvrtke Eldar iz Bregane. DKOM je u svom rješenju osporio temeljni žalbeni navod Eldre, koji se odnosio na kvalitetu iznajmljene opreme. Dakle, DKOM je rekao da taj dio žalbe nije osnovan. Zato je DKOM i dozvolio da se sklopi ugovor s tvrtkom Studija Berar Rental iz Novog Sada za izvođenje radova, bez obzira što je uložena žalba. Polazeći od nacionalnog i javnog interesa, dozvolio da se ugovori postupak sa izabranim ponuditeljem, a žalba će se rješavati u nekom drugom procesu. Sada DKOM traži nadopunu natječaja s tvrtkom Studija Berar Rental iz Novog Sada, od kojeg je Rijeka 2020 unajmila pozornicu i audiovizualnu opremu za otvorenje EPK. Od nas traži da smo trebali detaljnije u zapisniku obrazložiti način ocjenjivanja, što ćemo i činiti. Drugo što je uočeno kao određen propust je da smo trebali tražiti prevod sudskog tumača za riječi na srpskom u ponudu koju smo procjenjivali, dakle riječi poput tačka, posetilac ili rasveta. Trebali smo od firme koja nije registrirana u Hrvatskoj, koja nema registriran broj poreznog obveznika u Republici Hrvatskoj, tražiti potvrdu da nije dužna porez. Članovi odbora za kulturu jednoglasno su prihvatili informacije o javnoj nabavi i najavili da će na jednoj od sljedećih sjednica raspravljati o programu otvorenja EPK.